do neba. Volim prugu dugu i u vozu da se vozim. Gledam polja, šume i gradove. Kakve hoću, sanjam snove. I razmišljam. Strašne stvari usput smišljam. Kao pruga do mjeseca. Na mjesecu klackalica. Ja se klackam gore dole. Brojim zvijezde iz blizine. Osmjehujem se kad meteor padajući sine. Volim pruge duge.